Dobar dan svima, ja vas pozdravljam sve u ime udruge ZMAG, Zelene mreže aktivističkih grupa, i u ime drugih 17 udruga koje je potpisalo ovo otvoreno pismo o kojem danas raspravljamo. Znači, povod otvorenog pisma koje mi upućujemo na Vladu Republike Hrvatske i na naše buduće predstavnike u Europskom parlamentu i Europskoj komisiji je nova uredba Europske unije gdje se raspravlja o sjemenu i sadnom materijalu bilja. Ova uredba problematična je sa našeg stajališta zbog toga što donosi nove restrikcije po pitanju širenja domaćih sorata. Za početak bih vam htjela objasniti što su uopće domaće sorte i na koji način se one održavaju. Znači, domaće sorte su sve one lokalne populacije i domaće sjeme koje su ljudi uzgajali tradicijski, znači koje su se razvijale zadnjih 10.000 godina u vrtovima, na malim gospodarstvima, na različite načine da bi konačno izgledale ovako kakve su danas. One sa stajališta agronomske struke i sa stajališta tržišta smatra se da one nemaju nekakvu veliku gospodarsku vrijednost. Međutim, one imaju različite druge kvalitete koje su zanimljive prvenstveno za ekološku poljoprivredu, za poljoprivredu na malim gospodarstvima, za uzgoj kod kuće u vrtovima. I kad govorimo o domaćim sortama, uglavnom govorimo o sortama koje se slobodno razmnožavaju, znači na njih niko ne polaže nikakva prava i onda su na neki način dio naše baštine. Ova nova uredba, a na neki, mislim, i postojeći zakoni također, takve sorte stavlja sad u isti koš sa ovim novim sortama koje su rezultat rada oplemenjivača i regulira na koji način se one smiju plasirati na tržište. Postojeći zakon, u Hrvatskoj je nedavno, pred jedva 3 tjedna, donesen novi pravilnik o stavljanju na tržište takozvanih čuvanih sorata i on već, isto prateći evropske direktive, unosi restrikcije po pitanju širenja i očuvanja tih domaćih sorata, namećući da prvo sve sjeme treba biti registrirano, certificirano, po malo drugačijim kriterijima do duše, ali na sličan način koji ove konvencionalne sorte. I druga stvar, unosi kvantitativna i geografska ograničenja širenju tih domaćih sorata. Kvantitativna ograničenja doslovno znači da na tržištu ne bi smjelo biti više od 10% takvih domaćih sorata, što je automatski, po našem mišljenju, udar na prava potrošača. I ova geografska ograničenja određuju da se takve sorte ne bi smjele prodavati izvan regije, znači regija je kod nas formulirana kao znači cijeli teritorij Republike Hrvatske, ali znači da mi svoje domaće sjeme praktički ne bi smjeli izvoziti. Ova nova uredba o kojoj se danas raspravlja na sjednici u Europskoj komisiji donosi još više ograničenja, kvantitativna ograničenja više nisu tu predmet, ali donosi ograničenja, isto tako geografska, još i povijesna ograničenja. Zatim, smatra se da su proizvođači sjemena čak i mala gospodarstva, što prije nije bilo tako, i tu automatski se zadire u, mislim, tržište sjemena se počinje smatrati i jedno tržište koje je izuzetno malo i lokalno i više je usmjereno na zaštitu domaćih sorata nego na stvarno tržište. Znači, ova uredba ograničava recimo mala poljoprivredna gospodarstva da prodaju sjeme zbog toga što bi oni to sjeme trebali certificirati i registrirati isto kao i konvencionalni proizvođači, što je za njih najčešće vrlo teško. Posebno recimo u Hrvatskoj, ono, kad ja kao obični građanin koji ima svoj vrt želim kupiti domaće sjeme, ne mogu ga kupiti u trgovini zbog toga što Hrvatska za povrćarsku proizvodnju uopće nema svog domaćeg sjemena, više nikoga ne proizvodi. Znači, ja trebam ići u male gospodarstva, najčešće to imaju ekološka gospodarstva. I sad ako se njima nametne još dodatna restrikcija, znači da oni moraju to sjeme certificirati i imati još razne druge, proći svu tu proceduru, više niko neće biti motiviran da tako sjeme uopće stavlja na tržište. I isto tako, znači posljedica toga će biti da
neće biti zabranjeno u malim vrtovima sijati sjeme kako god vi hoćete, ali jednostavno ga neće biti moguće nabaviti na tržištu. Ono što isto tako ova uredba nastoji regulirati je i ta razmjena sjemena. Znači, sjeme će smjeti razmjenjivati samo pojedinačni uzgajivači. Čim neko ima malo gospodarstvo, ako ima registriran OPG, on se smatra proizvođačem i treba registrirati svoje sorte. Znači, to je samo dio problema koje donosi ta uredba. I pored toga, ono što smo primijetili, to je što su primijetile sve europske udruge koje su se isto tako angažirale ovim povodom, je da vezano za tu uredbu postoji i sukob interesa, gdje je gospođa Niso, ona dolazi iz Francuske i u Francuskoj je sva, ona bi trebala u stvari po pravilima Europske komisije biti poslana iz neke ne tvrtke, nego institucije koja promovira isključivo javni interes. Međutim, ona je radila prije nego što je došla u komisiju u privatnoj kompaniji koja u Francuskoj u stvari regulira, radi testiranja sjemena i sve, što je problem Francuske, ali na taj način utječe na sve nas kao buduće članove Europske unije i sve druge članice koje već jesu članice Europske unije. I mi smatramo da to nije u redu i zbog toga su naši zahtjevi da se domaće sjeme, znači te lokalne populacije uopće ne budu promatrane na isti način kao dio tržišta, zbog toga što su to dva potpuno različita koncepta i potpuno različite stvari, i smatramo da to sjeme ne bi trebalo podlijegati nikakvim pravilima certifikacije, da bi se ono trebalo slobodno širiti. I isto tako zahtijevamo da to sjeme ne bude, da ekološki poljoprivrednici koji djeluju u posebnim područjima koji imaju različitu klimu, različite uvjete proizvodnje, da isto tako imaju pravo na vlastito sjeme i na to lokalno sjeme koje je takvim uvjetima puno više prilagođeno. I zahtijevamo da se ne stavljaju nikakva ni geografska ni kvantitativna ograničenja širenju domaćih sorata. Ova uredba isto tako pogađa i udruge koje se bave očuvanjem tradicijskih sorata. Neke od tih udruga funkcioniraju i u Hrvatskoj, isto tako oni okupljaju mreže čuvara tih domaćih sorata i njih uredba pogađa na način da oni ne bi smjeli te sorte stavljati, mislim, smatra se da ih oni stavljaju na tržište. Oni u stvari, kako, način na koji oni rade je da jednostavno traže neku malu naknadu za to sjeme koje su oni proizveli i na taj način je njihov rad postaje profesionalni, jer oni mogu zaposliti onda i stručnjake i mogu se širiti. Ukoliko ova uredba prođe i oni budu prisiljeni se registrirati kao proizvođači, oni će morati značajno smanjiti kapacitet svog rada. I zbog toga svega mi smatramo da su ovom uredbom, kao i postojećim zakonima, te domaće sorte prilično na udaru i da postoji ogromna opasnost od njihovog nestanka. I to je povod zbog kojeg smo vas danas i pozvali. Sad bih dala riječ profesoru Marijanu Joštu, koji će vam objasniti kako stajalište struke vezano za ovu problematiku. Možete se samo pomaknuti prema mikrofonima da... Ili se možete zamijeniti mjesto samo. Meni je jako žao da od struke nema nikoga drugoga nego jedan isluženi penzioner. Ali šta je tu? Mi moramo razumjeti odakle i zašto taj pritisak ide. U pitanju je liberalni kapitalizam koji grabi za tržištem i za monopolom. Dakle, oni se bore za to da mogu prodavati sorte na našem terenu, a mi svoje sorte ne smijemo prodavati na njihovom terenu. Ja sam poznat kao čovjek koji rogovori protiv Monsanta već godinama, uglavnom zbog GMO-a. Međutim, sad sam pronašao da ta korporacija koja je nekad bila kemijska, pa onda poznata po GMO usjevima, da se ona ima preko 40% sorata prijavljenih povrća. Dakle, to nisu GMO sorte, to su hibridi,
Ali to je sorta koju ako danas kupite sjeme, ne možete više to sjeme koristiti, nego sljedeće godine morate kupiti ponovo njihovo sjeme. Dakle, sve se svodi na borbu za monopolom na tržištu. Što se tiče ovog testiranja, informaciju koju imam preko ministarstva, Hrvatska ima 5 sorata naših domaćih upisani u registar. Postoji mogućnost da se ove druge sorte upišu u registar, ali moraju proći sve ove testove. Ti testovi u Europi koštaju otprilike 12.000 eura. Sad ja vas pitam, tko će kod nas takvu sortu prijaviti, tko će snositi financijske troškove, jer kad se ta sorta prijavi, on nema intelektualno vlasništvo. Ja kad sam napravio sortu pšenice, onda je to moje djelo, znači ja imam intelektualno vlasništvo, imam pravo da naplaćujem licencu. Ali taj koji je prijavio sortu, platio 12.000 eura, nije vlasnik te sorte, niti može naplaćivati intelektualno vlasništvo. Dakle, problema ima mnogo. Da li te sorte trebaju prolaziti testove? To je isto pitanje. Moj stav je da bogatstvo, biološko, genetsko bogatstvo nam je potrebno. Da to bogatstvo bi trebale čuvati institucije koje za to postoje. Međutim, kad je povrćarstvo u pitanju, nažalost, meni se čini da niti Osijek, niti Zagreb, pa sad niti Križevci više nemaju one kapacitete koje bi trebali imati usmjerene u tom pravcu. Kad je pitanje dusa, gledajte, ako se sorta održava unutar jednog ovakvog amaterskog, laičkog pristupa, onda je normalno, i ako je tih sorata mnogo, onda je normalno da će se one početi nehotice ili kako neželjeno međusobno iskrižati, da će početi variranje u tipu i obliku. Dakle, normalno bi bilo da netko od struke te sorte izdvoji najbolje tipove, ono što mi radimo kao selekcioneri, jel? I da te sorte se, onda čiste sorte prijave. Mi ne moramo imati stotinu ili ne znam koliko, par stotina sorata. Nama je dosta da održimo nekoliko najznačajnijih. Da spomenem samo recimo varaždinski kupus, koji je bio toliko poznat, vi danas ne možete kupiti sjeme. Ako ga kupite, onda je to talijansko sjeme koje sa varaždinskim kupusom nikakve veze nema. Dakle, tu bi po mom sudu apsolutno trebala veći angažman Ministarstva poljoprivrede i neki zajednički programi koji bi trebali zaštititi naše domaće sorte. Ono što se tiče Europske unije, to što smo htjeli, to smo dobili, a dobit ćemo još i više. To imamo i Codex Alimentarius, imamo sva ova čuda koja se brinu o našem zdravlju, o našoj prehrani, a u stvari mi nekada smo jeli od naših kumica sirove siri, sirove vrhnje, nikad oboljevali nismo, a danas se oboljeva od našeg trajnog mlijeka i tako dalje. Ja ne znam, posebno ne bi imao šta još reći ako bude kakvih pitanja, izvolite. Hoćete nam malo objasniti laički, koja je razlika između GMO-a i hibrida? Je li hibrid isto plastičan umjetan bez mirisa, okusa? Utvrđeno je da ako se križaju dvije sorte iste vrste, znači dvije linije kukuruza recimo, da možete dobiti u F1 generaciji, to je prva generacija, da možete dobiti porast rodnosti. Taj porast rodnosti postoji samo u F1 generaciji, u F2, trećoj dalje ta rodnost ponovo pada. Dakle, to se zove heterotični efekat. Taj heterotični efekat je korišten zbog rodnosti, ali prvenstveno zbog toga, jer onom koji proizvodi sjeme daje garanciju da će svake godine imati kupca. Znači, ako je njegov hibrid dobar, on će naredne godine ponovo tom
proizvođaču prodati svoj hibrid, jer taj proizvođač ne može naredne godine sijati F2 generaciju. Dakle, heteroz, odnosno hibridni usjevi se baziraju na fenomenu heterozisa, iako je znanost već davno utvrdila da je recimo na oplemenjivanju kukuruza, da je uloženo toliko rada i truda klasičnih sorata kukuruza, koliko je uloženo na hibridne sorte, da bi bila rodnost na istom nivou. GMO je nešto sasvim drugo. GMO je unošenje genetske osnove, dakle gena, biomolekule DNK, iz jedne vrste i u drugu, što znači ono iz ribe u rajčicu. Tu križanja u prirodi nema, jel? Dakle, to je potpuno nešto drugo. Ja u principu heterozis neću reći da ne prihvaćam, ali GMO apsolutno ne prihvaćam. Zašto eventualno heterozis prihvaćam? Zato jer stvarno daje najjeftiniji pristup do povećanja rodnosti. Međutim, vrlo često, ako uspoređujete heterotične biljke i ove sortne linijske biljke, vrlo često su ove sortne veće kvalitete okus, aroma i tako dalje. Zašto ne možemo kupiti sjeme varaždinskog kupusa? Mislim, direktiva još nije stupala snaga. Možete ga kupiti, samo to je sjeme talijansko koje nije varaždinski kupus. Pazite šta je. Nažalost, Talijani proizvode sjeme i... Varaždinski kupus, sortu varaždinski kupus prodaju Talijani pod imenom varaždinski kupus, zato jer je to ime koje nešto znači onom koji je poznavao varaždinski kupus. Međutim, oni koji poznaju varaždinski kupus tvrde da to nije više varaždinski kupus. Dakle, on se je vjerovatno izrodio. To je ono zašto se traži DUS test, jel? Da se ujednačenost testira. Svaku sortu treba održavati. Sortno održavanje, znači svaka biljka, postoje postupci gdje se održava karakteristika te sorte, da se ne pomiješa sa drugim sortama. Znači neko je tu već prije pogriješio? Da, Talijani po svojoj prilici. Da, ja bi tu još dobro... Kako će ova uredba imati posljedice na Hrvatske banke gena? Na banku gena kao instituciju neće imati posljedica. Mislim, ona može i dalje normalno da banke gena funkcioniraju kako već funkcioniraju, ali imat će posljedice na male proizvođače. Znači, banka gena smije održavati neku sortu u svojoj kolekciji, ali banka gena ima vrlo ograničene resurse pri tome. Znači, treba neko financirati održavanje starih sorta, čak i u banci gena, i treba neko financirati, mislim, to je zahtjevno zbog toga što sjeme gubi klijavo svako toliko, ovisno o kulturi. I problem je u tome što, znači, svake godine treba ulagati neke resurse da bi se te stare sorte razmnožavale, da bi one uopće bile vitalne i klijave u toj kolekciji. I za to su potrebni resursi koje ono, naša banka gena u ovom trenutku nema, posebno kad bi tih sorata bilo više, znači posebno kad bi one preuzele samo one posao koje danas rade udruge i mali proizvođači. Ako mogu pojasniti pojam banke gena, postoje nekoliko velikih svjetskih banki gena. To su institucije koje rade samo taj posao, koje imaju ogromne frižidere i koje svake godine dio tog sjemena siju i obnavljaju, jer klijavost tog sjemena nije vječna. Pa znači, nakon 10 godina mora biti obnovljena bez obzira što se čuva na niskoj temperaturi. Dakle, to je posao koji traži ogromna financijska sredstva. Mi u Hrvatskoj imamo nekoliko manjih banki gena, od onih nevladinih udruga do onih koji su eto htjele biti ili pokušale biti neke ozbiljnije gen banke dok su imale projekte, dok su imale financiranje, a sad kada imaju financiranje, sad isto propadaju. Dakle, sve ovisi o tome koliko će društvo, koliko će ministarstvo dati si truda da takve sorte održi. Moram napomenuti samo da se nadoveže. To sjeme ne može biti posađeno u bilo kakvu zemlju. Toliko sam samo htio reći.
Šta mislite? Da bi moglo imati svoju klijavost i životnost, ne može biti ponovno svaki puta posađeno bilo kakvu zemlju. Jer me razumijete, klijavost i životnost je vezano za kvalitetu zemlje. Ja pretpostavljam da mislite na to da se sorte isto tako mijenjaju ovisno o uvjetima u kojima se održavaju. Znači da svake godine ako čuvate na jednom malom gospodarstvu sjeme, ne znam, u Istri ili ovdje na kontinentu, s vremenom će se te sorte lagano izmijeniti. Znači ako se sve čuva uvijek na istom polju, znači u okviru neke banke gena. Ja imam češnjak 40 godina. Jer ne razumijete da imam češnjak 40 godina, vjerojatno ga ja kao takav sjemenski neću moći. Ko će biti taj koji će to certificirati da je to sjeme, da je taj tigaj, to je taj češnjak upravo to. Ja mislim, govorim o konkretnom primjeru. Ja mislim, ako vi taj češnjak nećete prodavati, vi ga za sebe možete sijati i imati, jel? Ali ako ćete ići na tržište s njim, onda ćete vjerovatno morati imati određene papire u taj češnjak. A kad ste pitali na zemlju, gledajte, povrtno tlo je najkvalitetnije tlo u poljoprivredi. Dakle, uvijek se vrtovi sade na zemlju koja je organski bogata, koja je pH u redu itd. itd. E sad, jasno da zemlja u Istri ili zemlja u Zagorju neće biti ista, ali radi se o najkvalitetnijem tlu koje postoji, jel? Što je po pitanju takozvane travanuše? Znači, iako je po zakonu sad se može sijati, sad se opet neće moći sijati po novim pravilima Europske unije. Pa gledajte, kad se govori o tavanuši, misli se prvenstveno na žitarice. Kad sam ja to čuo prvi put u vijesti, ja sam bio u stvari vrlo nezadovoljen. Jer to je značilo dati mogućnost seljaku koji ne može kupiti sjeme da sije svoje neispitano, nekvalitetno sjeme. Jel? Međutim, oni tvrde da se to ta tavanuša mora ispitati. Ja mislim, mi imamo po zakonu zakonske tri kategorije sjemena u žitarica i da to ne bi trebalo mijenjati, da ta tavanuša nama nije bila potrebna niti nam treba. Jedno pitanje da nam kažete, znači dugo smo sada svemu pričali, znači analizirali ste ove postojeće pravnike koji je njihov problem. Možete samo u tri rečenice navesti koji su najveći problemi i zbog čega se protivite ovoj njegovoj regulativi, ovo što se donese danas. Znači o čem se govori o Europskom parlamentu danas. Znači ne ovaj postojeći pravnik, nego koji su baš vaše primjedbe na ovu novu regulativu koja dolazi danas. Pa ono da pred jako teško to sve sažeti onako u tri rečenice, ali ono što bi ja izdvojila je ta nekakav opći pristup, opći koncept koji stavlja u isti koš, znači domaće sorte i konvencionalne sorte. Znači da se nameću ograničenja putem nametanja certifikacije tih domaćih sorata po kriterijima kao i za konvencionalne sorte i nameće se restrikcija njihovog plasmana na tržište kroz ta nekakva geografska i povijesna ograničenja. Po mom mišljenju je to, mislim, pored cijelog niza svih ostalih problema. A šta nije to već sadržano u ovom pravilniku koji je donesen? To je sadržano u tom pravilniku koji, mislim, taj pravilnik je problematičan i sam po sebi, već i postojeći zakoni stavljaju probleme. Mislim, ovo sad što će se donijeti je još veći problem zato što u ovom pravilniku sada nije definirano što je točno tržište, znači ostavlja se ipak prostora nekakvom malom lokalnom tržištu da funkcionira na svoj način, a po ovoj novoj uredbi, znači ona striktno kaže da je svatko ko stavlja sjeme na tržište, pa bio on i mali proizvođač ili udruga koja jednostavno nije da prodaje sjeme sa ciljem profita, nego prodaje sjeme da bi se očuvala ta sorta, za njih je to ista stvar i traže ista pravila za sve. A stajalište udruga je da to jednostavno nije ista stvar i da je razlika da li vi stavljate sjeme na tržište sa ciljem da zarađujete na tome i da tražite vlasnička prava za te sorte ili da jednostavno čuvate tu baštinu koja je. Da li je regulirano i razmjena?
Oprosti, samo jedna od primjedbi bi biti bila da, ne znam, druga strana ne bi recimo ništa sporno, da se u biti tom uredbom na ovom sad samo uvodi red u tržište, da to druga se s tim ne slaže. Udruge se naravno s tim ne slažu zbog toga što mislim da tako uvođenje reda jednostavno nije red koji nama donosi ništa dobro. Znači to možda je red za nekako konvencionalno tržište, ali taj red je u stvari usmjeren više interesima industrije. Znači da njima je potreban red i njima je potrebno to da oni mogu imati što veću kontrolu. Nama nije potreban red u tom smislu da mi moramo, znači, imati definirano sve šta je koja sorta, zbog toga što ako vi imate u svom vrtu malom sjeme ili ste recimo mali proizvođač, vama nije bitno da vi imate sjeme od sorte koja se zove tako i tako i ima te karakteristike. Jednostavno vi tražite kvalitetu, znači vi tražite sjeme koje vama kvalitetno i za potrebe ekološke poljoprivrede ili malog vrta prije ćete ga naći u okvirima nekakvog malog gospodarstva koji rade po istim metodama koji vi, nego na tržištu gdje sjeme regulira industrija, znači i gdje sjeme koje se proizvodi po takvim uzgojnim metodama koji su prilagođeni industrijskom načinu proizvodnje. Ako ja mogu reći još nešto, jest, to je uvođenje reda na tržište. Samo je pitanje kakvog reda i reda koji odgovara ne nama, nego korporacijama iz velikih zemalja. Dakle, Europska unija i Europski parlament su luk i voda. Europska komisija je ta koja određuje i diktira, a koja je u čvrstoj svezi s korporacijama. Prema tome, zašto da nam nameću pravila da oni kod nas mogu prodavati, a mi vani ne možemo. Usput rečeno, mi nismo niti toliko konkurentni da bi mogli vani prodavati. Ali moj pogled na to je, mi možemo svo sjeme koje proizvedemo prodati kod nas. Mi imamo turističku sezonu, mi imamo recimo slučaj, poznat mi je slučaj sa istarskim hotelima, koji traže domaće sorte ekološki proizvedene. Dakle, turizam, turisti koji dolaze iz Europe su više skloni ekološkoj proizvodnji, organskoj hrani nego što je to u Hrvatskoj prihvaćeno. I oni to traže i spremni su skupo platiti. A zašto mi to ne bi koristili? Samo treba nekom to doći do mozga. Ja bih još dodala to ako smijem, da onaj red koji bi nama mogao pomoći je da se poljoprivrednike educira i da se potiče, da se potiče kvalitetna proizvodnja sjemena i da se potiče ljude da otvaraju recimo čak i nekakve male kompanije koje će moći plasirati domaće sjeme, jer takvih kompanija kod nas nema. I to nije, znači nama nije potreban red da se certificiraju sorte, nego nam je potrebno da država potiče, da upravo ne uvodi restrikcije, nego potiče razvoj. Znači, koliko je ove sorte, ove udruge koje su potpisale ovo pismo, koliko su do sad naših domaćih sorti zaštitile i kako? I kako se zovu te sorte? To je teško reći, mislim, to su u stvari... Teško kad profesor kaže da je 5 samo vrsti zaštićeno do sad. Koliko je vaše udruge koje su potpisane ovo pismo, koliko su zaštitili domaće sorte? Sorte su zaštićene zakonom i na sortnu listu je upisano svega 5 sorti, ali... Čuvane sortne liste, koliko su vaše udruge upisane sorte? Naše sorte nisu upisivale sorte na sortnu listu. Pa onda zašto se čudite, ne smo u čemu problem. Problem je u tome što... Čuvane sorte, koje nije postupak od 12.000 eura, nego je vrlo jednostavno postupak. Samo se opiše, to nije komercijalni sjeme. Za čuvanu listu se treba samo opisat biljku. Ne razumijem kako niste dosta zaštitili ni jednu, a šaljete pismo i tražite od nekoga zaštiti. Ne, mi ne tražimo da sjeme uopće s kojim mi baratamo bude uopće na sortnim listama, niti da bude zaštićeno. Želimo da bude zaštićeno u rukama proizvođača, znači da se ono slobodno može širiti i razmnožavati na način da ne mora biti na sortnim listama, nego da jednostavno ga ljudi mogu razmnožavati kako su ga i dosad razmnožavali. A da ne bude zaštićeno? Da. Ako mogu reći, ja mislim da to nije problem udruga. To je problem naših fakulteta agronomskih i visokih škola poljoprivrednih.
Dakle, ljudi, profesori sa tih škola, specijalisti sa tih škola su trebali napraviti nešto u tom pravcu. No, mislim, udruge su, mi su prvenstveno entuzijasti koji žele zaštititi domaće sjeme. Mi nismo stručnici, mi ne možemo raditi ni genetske analize, niti ništa. Znači da tu je potrebna jedna suradnja sa strukom koju u ovom trenutku baš i nema. Oprostite, dakle, vi mislite dođete sa sjemenom tamo i kažete da ćete mi zaštititi sjemen? Da, postoji neki postupak, valjda, koji je... Pa postoji postupak, da, ali postupak je taj da se provjeri da li je to sjeme varaždinsko iz Varaždina ili iz Rima. Pa malo pita zašto to niko do sad nije napravio, onda se sad bunimo... Pa nije, pa gledajte, nije problem na udrugama, to nije problem na udrugama. Ko je taj koji će kvalificirati određeno sjeme, recite mi? Ko? Dakle, ja odnesem nekome sjeme i on će ga kvalificirati. Ko je ta? Na fakultetima postoje zavodi za povrćarstvo, zavodi za sjemenarstvo. To je njihova djelatnost. Dakle, oni su trebali biti motivirani na neki način da određene sorte izdvoje, opišu, klasificiraju i prijave. Zašto i ko je prijavio tih pet i koje su to peta, ja ovog časa ne znam. Možda sam još jednom kratko da nam kažete šta ako ova regulativa prođe i što ako zapravo sve bude ovako kako sad u Europskom uniju, kako će izgledati, šta ćemo jesti za ne znam nekoliko godina? Ovako, trenutno je postupak takav da je ova regulativa, danas ide znači završna verzija te uredbe, ide danas na razmatranje u Europsku komisiju. Ako se usuglasi sve opće uprave, znači taj koncept je razvija opća uprava za zdravstvo i zaštitu potrošača, sad oni trebaju suglasnost ostalih uprava, znači uprave za poljoprivredu i za okoliš i raznih drugih uprava koje već jesu unutar Europske komisije. Ako to prođe, onda taj uredba ide dalje znači na parlament i na Vijeće Europske unije koje onda donosi konačnu odluku i nakon toga, ako se ta uredba bude donesena, ona u stvari važeći zakon za sve članice, znači to nije više kao direktiva gdje svaka članica to treba unijeti u svoje zakone, pri čemu ima nekakve male mogućnosti i nekakvih varijacija. Ovo je znači zakon koji će vrijediti za sve. Ako to prođe, mi ćemo morati znači, registrirati udruge za zaštitu domaćih sorti kao male kompanije. Imat ćemo velike restrikcije, to se vjerojatno neće dogoditi. Te udruge će vjerojatno morati otpustiti svoje zaposlenike. Sjeme će se moći isključivo razmjenjivati besplatno, što neće motivirati nikoga od ljudi, od entuzijasta. Znači, sjeme će se moći razmjenjivati na razmjenama sjemena koji se i sada diljem Europe organiziraju, pa tako i u Hrvatskoj, ali na tim razmjenama više sjeme se neće moći prodavati. Znači ako ste vi novi član takve jedne mreže, nećete moći kupiti sjeme od nekoga, nego ćete ga morati isključivo dobiti. Znači ljudi će morati uložiti još više napora, neće moći dobiti ni tu minimalnu naknadu za svoj trud, znači morat će razmnožavati sjeme u svom vrtu i onda ga dijeliti besplatno okolo, za što vjerojatno neće biti motivirani. Na taj način će u stvari većina tih domaćih sorata nestati jer će jednostavno biti znatno manje ljudi koji će se time baviti. I osim toga, profesionalne kompanije koje bi recimo nekakve male lokalne kompanije koje bi to htjeli raditi imat će još dodatne troškove i isto tako će biti dodatno demotivirani. Bez certifikata kod OPG-a i drugih domaćih proizvođača, znači li to da više nećemo moći kupovati ono što se zove domaći proizvod na placu i supermarketu? Pa uglavnom da, mislim ako tog sjemena više neće biti na tržištu, ono će ostati samo u rukama onih ljudi koji će čuvati svoje sorte na svom gospodarstvu. Recimo za potrebe ekološke proizvodnje, ako vi imate ekološku proizvodnju i imate vrlo raznoliko malo gospodarstvo koje barata sa ne samo nekoliko kultura, nego ima recimo sve kulture povrća koje mu najbolje uspijevaju i koje plasira na tržište, znači oni će morati praktički svo sjeme proizvoditi sami, što je njima znatno otežava proizvodnju. Znači da će oni automatski biti prisiljeni smanjiti tu raznolikost. Znači da automatski to rezultira time da raznolikost hrane na našem tržištu znatno pada. Recimo kad vidite danas na tržnice,
Znači ćete puno manji broj različitih sorata, samo na tržnici, već, znači to već danas. A ako ta nova uredba prođe, naći ćete ih još manje. Znači paradajz će biti samo paradajz, okrugli crveni i gotovo. Nećete moći naći žute kruškolike, sitne ovakve, onakve. Isto tako, ne znam, jabuke će rijetko koji imati, ne znam, da budu ono domaće, ne znam, kvrgave, sprugaste, različite. Znači bit će samo ono tri, ne znam, četiri glavne sorte koji su uvijek, znači sve će biti puno više unificirano. Mogu ja reći, ja tu vidim dva pogleda na problem. Jedan je pogled udruga koje to rade iz entuzijazma, iz ljubavi i koji ne stavljaju u prvi plan neku financijsku dobit. Međutim, mi ipak živimo u jednom krutom svijetu gdje je novac Bog i gdje ni jedan posao neće cvasti ako neće nositi neki profit. Sjemenarstvo je svugdje u svijetu jako dohodovan posao. Jedino u Hrvatskoj mi nemamo niti jedne firme koja se bavi sjemenarstvom povrća. E sad, moja ideja, ako mogu to reći, pred par godina je na gospodarskom učilištu u Križevcima provođen jedan projekt koji se zvao Sidnet, koji ga je financirala Švedska. U okviru tog projekta sakupljeno je nekih 9000 uzoraka domaćih sorata sa područja Križevačke Koprivničke županije. Nakon što je taj financiranje tog projekta prestalo, sjeme je spremljeno u frižidere i ona u tim frižiderima se povremeno obnavlja, ali uglavnom propada. I ukoliko se ne pokaže neki interes za to, tog sjemena danas sutra više neće biti. Ja gledam na stvar ovako, zašto ne bi Podravka, bivše Podravsko gospodarstvo, ili ko ne znam, organizacioni oblik, preuzela sjemenarenje takvih sorata, zašto ne bi to sjeme kupovali udruge dobrovoljaca iz Istre koje su spremne proizvoditi povrće za istarske hotele. I evo jednog lanca biznisa koji se zatvara i koji nosi određenu novčanu dobit i Hrvatskoj nosi glas i renome kao zemlje u kojoj se može još pojesti nešto čega u Europi nema. Što zapravo naše institucije na ovu problematiku? Jesu li opet samo u službi neoliberalnog kapitalizma slijepi čoravi ili ima ipak nekakve zdrave pameti koja bi uskoro mogla pokrenuti ovakav projekt? Kad kažete institucije, ne znam na koga mislite. Pa ministarstva, vlada, politika. Pa ja imam dojam, ja ću sad reći jednu ružnu stvar, da je ova vlada i sve vlade do sad da su izdale Hrvatsku i da će ući u povijest kao izdajice Hrvatske. Dakle, vlade, sve što su do sad radile, radile su protiv interesa ovog naroda. I tako nastavljaju. Vi ako pogledate ministra poljoprivrede, pa zamislite, aflatoksini se jave u godini sušnoj. Dakle, nikad u sušnim godinama se ne javljaju aflatoksini. A u sušnoj godini oni dođu sa problemom na mlijeku. Dakle, to nije zato jer se taj problem javio. To je zato jer je nekom u Europi odgovaralo da se potakne određen zastoj u prodaji mlijeka. Dakle, to su sve mutne igre na vrlo visokom nivou. Ja